Pozdrav ljudi, evo, Hajnici Marija, dragi moji učenici. Danas nastavljamo dalje, kao što vidite iz naslova, simboli, naziv Duha Svetoga, govorimo o Duhu Svetom, govorimo o potvrdi, kako se Duh Sveti pokazuje u Svetom pismu, u Bibliji, dakle, kako možemo nešto novo primijetiti, naučiti o Duhu Svetom. Što je to što možemo od Duha Svetoga primiti, naučiti, i bolje još svaki. Da bi to mogli razumjeti, idemo vidjeti dakle tekst. Na početku ćemo napraviti znak križa i onda ćemo ovoga pročitati tekst i vidjeti o čemu se radi. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Kad je napokon došao dan pedesetnice, svi su bili zajedno na istome mjestu. I eto iznenada šuma s neba, kao kad se digne silan vjetar, ispuni su kuću u kojoj su bili. I pokažu im se kao neki ognjeni razdijeljeni jezici, te siđe po jedan na svakoga od njih. Svi se napuniše Duha Svetoga i počeše govoriti drugim jezicima, kako im već Duh davaše zboriti. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bjaše na početku, tako i sada i vazde, vijeke vjekova. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Današnja lekcija će biti nešto kraća, samo ukratko dvije stvari ćemo pokušati objasniti. Imaćete jednu aktivnost, ne tako zahtjevnu, ne tako tešku, uglavnom svojim riječima nešto napisati. Dakle, govorimo o Duhu Svetome i zadatak nam je pokušati Duha Svetoga kako ga predočiti. Kako ga predočiti? Jeli, govorimo da je on duh, sama riječ duh znači da je nevidljiv, međutim on ima sve neke simbole i nazive kako možemo osjetiti njegovu prisutnost, kako svatko od nas može doživjeti Duha Svetoga. Duh Sveti u Svetom pismu, ovo ćemo zapisati u bilježnicu, kažemo da Duh Sveti, sinonim za prisutnost Duha Svetoga u ljudima koji ga želi, koji ga mole, znači pomazanje, biti pomazan. To je ono što se događa u sakramentu krizme kada ćete ići, ako Bog da, na jesen ili najvjerojatnije na jesen ili možda sljedeće godine. Dakle, pomazanje je sinonim za prisutnost Duha Svetoga u ljudima koji ga žele i mole. Dakle, to znači riječ pomazanje, biti pomazan Duhom Svetim. Ali potrebno je htjeti i moliti Duha Svetoga, htjeti i moliti Duha Svetoga da Duh Sveti u našim životima djeluje, da nas on ojača i da on vodi naš život. Druga bitna stvar kad govorimo o Duhu Svetome, da on ima neke svoje simbole kojima ga prepoznamo. Ti simboli su voda, naprimjer kod krštenja, pomazanje su tako. Ali su tako neki drugi simboli kao što je plamen. Vidjeli smo u ovom tekstu plameni jezici, svjetli oblak. Često puta se spominjalo u Svetom pismu Božja prisutnost, Duh Sveti kroz svjetli oblak. Pečat kao jedan trajni znak, trajni savez. Pečat, znamo da je pečat nešto što se stavlja na dokument. To je ono što se u krizmi događa, primi pečat dara Duha Svetoga. Znači nešto neizbrisivo. I isto tako, jedan simbol je ruka. Ruka. Vidit ćemo zašto ruka, što to znači. Dalje, nazivi Duha Svetoga. Dakle, naziv Duha Svetoga je Duh Životvorac, Duh Posvetitelj, Duh Nadahnitelj, Duh Prosvjetitelj, Duh Branitelj i Duh Tješitelj. Svaki od ovih naziva povezujemo sa nekim od simbola. Vodu sa duhom životvorstva, voda ona kada je život, pomazanje, duh posvetite, on nas posvećuje, on nam daje, potiče nas da radimo za nebo, da dođemo do neba, potiče nas da treniramo za nebo. Duh nadahnite, plamen, simbol plamen, dakle, vidimo onaj plamen kao vatra, nešto što te nadahnuje da činiš dobro. Duh Sveti je onaj koji nas nadahnuje. Sjetimo se zadnji puta, govorili smo o kako je Duh Sveti djelovao kroz suce, kraljeve, proroke, da ih je nadahnjivao da čine dobro. Unatoč tim preprekama oni su činili dobro. Duh Sveti nas potiče da činimo dobro i onda kada su drugi ljudi protiv nas. Duh prosvjetitelj, one koji prosvjetljuje, one koji nam otkriva, one koji nam pomaže da spoznamo ono bitno za naš život, za upis u srednju školu, one koji nas prosvjetljuje da shvatimo kako dobro učiti, kako kvalitetno učiti, kako biti, ajmo reći, raditi na sebi, da upoznam što više, da budem kvalitetna osoba, duh prosvjetitelj. Imamo duh branitelj, simbol je pečat, duh branitelj, onaj koji nas brani, onaj
koji je kao odvjetnik naš, koji nas brani od zla, onaj koji nas štiti od zla, koji nam treba da bi nas zaštitio od staroga neprijatelja Satone Lucifera, koji mrzi čovjeka, mrzi svakoga od nas. Duh Sveti je duh branitelj. I onda kada nam je teško, potrebna nam je ruka. Ruka, to znači simbol Duha Svetoga, je i ruka, odnosno duh tješitelj. Duh tješitelj, onaj koji nas tješi, onaj koji ohrabruje, onaj koji nas u teškim životnim situacijama tješi i daje nam, pomaže da izađemo kada smo žalosti, tjeskobni, depresivni. Duh Sveti je taj koji nam pomaže da se nosimo, koji nam ojača, samo, kao što je rekao na početku, onima koji ga mole, onima koji ga žele, onima koji ga traže. Dakle, možemo i smijemo i trebamo moliti Duha Svetoga, jedan od ovih segmenata svakako, ako ne i svaki dan, za svaki ovaj dio nam je potreban. Vaš zadatak za današnji dan je sljedeći. Dakle, jedan od ovih naziva, dakle, jedan naziv, rekli bismo možda zaziva, koji zaziv Duha Svetoga, Duha Svetoga, tebi osobno je potreban trenutno u ovoj fazi tog života. Znači, koji od ovih zaziva ili naziva Duha Svetoga, koji sam ovdje nabrojao i opisao ukratko, ti je potreban u ovoj fazi toga života. I pokušaj to objasniti kroz par rečenica, 3 do 5 rečenica, znači objasniti taj zaziv. Znači, je li ti potreban duh životvora, znači onaj koji to, da te oživi, da obnovi tvoju vjeru, potakne tvoju vjeru. Je li ti je potreban duh posvetiti, znači da te posvetiti, da te vodi prema nebu. Je li ti je možda potreban duh nadahne da činiš dobro, da slijediš dobar put. Duh prosvjetite, da ti pomogne da dobro završiš 8. razred, da ti pomogne dobro nauči. Duh branite, da te brani od zla, od grijeha, od, možda imaš problema s nekim grijesom, da te duh se ti brani. Duh tješite, dakle, da te možda si nekako razočaran, povrijeđen, treba ti neka utjeha zbog neke situacije u životu, možda duh tješitelj. Dakle, koji od ovih zaziva je tebi osobno potreban u ovoj fazi toga života? Kratko, 3 do 5 rečenica pokušaj objasniti. Dragi moji učenici, ovo je bila kratka video lekcija. Napravite zadatak, pošaljite ga, dakle, poslikan u svoj način, napravite ga u bilježnici, pošaljite ga poslikan u komentar. Lijepo da znamo ko je napravio zadatak, da mogu onda to zabilježiti u svoju bilježnicu. Ok, Bog vas blagoslovio, samo hrabro naprijed i vidimo se ako Bog da. Bog.